jučer, danas i sutra. Hvala. Evo, kao što svi vidimo podršku ovom prosvjednom skupu, došli su dati i 100%-ni hrvatski ratni vojni invalidi koji prosvjeduju ispred Ministarstva branitelja. Adresa je svima u Hrvatskoj poznata, Savska 66, već više od mjesec dana. Hvala im lijepa na ovoj podršci, pozdravimo ih srdačnim pljeskom.